Gospodine zapovjedniče, počne potreba za svečanu prisegu. Gospodo, gardisti i gardistkinje, pozdrav domovini! Ja prisežem da ću vjerno i časno izvršavati dužnosti koje se od mene pripadnika Hrvatske vojske zahtijevaju i da ću savjesno i odgovorno pokoravati službenim naredbama i zapovjedom. Prisežem da ću i žrtvu vlastitog života štititi i braniti svoju domovinu, Hrvatsku, njezin suverenitet, teritorijalnu cjelovitost i sve njezine građane. Svjestan sam i upozoren da ću u slučaju postupanja protivnom svečanoj prisegi snositi zakonske posljedice. Gospođice, gardisti i gospodo gardisti, sretno vam bilo.
pripadnicima naše 164. brigade, koji ste imali čast i zadovoljstvo dati prisegu u suverenoj i neovisnoj svojoj domovini, državi Hrvatskoj. Danas, 15. siječnja, dan povijesti i dan budućnosti, prije svega hrvatskog naroda i svih drugih naroda, građana Hrvatske, koji smatraju Hrvatsku svojom domovinom. Pred nama svima, hrvatskim vojnicima, još uvijek je ostala osnovna zadaća da naša Hrvatska ne bude samo neovisna, nego i slobodna. Svjesni smo svi težine zadaće, ali i uvjereni da ćemo je uspješno izvršiti. Živjela nam naša domovina, suverena i slobodna država Republika Hrvatska. Živjela! Video, ovo će sliku.